Tisuće ljudi sa svih strana Lijepe naše slilo se ovih dana u najmlađi hrvatski grad, u Novu Gradišku. Dođoše uživati u trodnevnim programima 24. Novogradiškog glazbenog ljeta. Super, mislim, ja živim tu skoro, ja sam 5 km od Nove Gradiške. Dobro, znači svaki dan ste ovdje, a večeras posebno? Da, posebno, večeras i sutra isto. Lijepo je, da, super. Što vam se najviše sviđa u Novogradiški? Pa, kompletno, cijela Gradiška je divna, park i sve ostalo, ovo korzo, super. A ovaj program večeras ovdje? Pa isto, ja vjerujem da ću zadovoljiti mlade i starije i sve. Svake godine. Kako vam se sviđa? Big like za sve ono što su Novogradišani pripremili za svoje goste, od koncerata do bogate gastro ponude. Sinoć tamburaška večer, uz Rubato i Berde Band. Pjevaj sa mnom, pjevaj sa mnom, pjevaj sa mnom, pjevaj sa mnom. Četvrto Novogradiško glazbeno ljeto, koji mnogi kritičari govore da je to najveći event u Slavoniji i Baranji, čak i šire. Zaista, više niko nije od toga očekivao, mi smo maknuli granice, nema više naplate, nema ulaza i zaista ga dižemo jednu po jednu godinu. Mislim da u ovom trenutku smo napravili zaista vrhunac. Vrhunac je to i sezone kontinentalnog turizma na čijemu razvoju grad Nova Gradiška intenzivno radi. Rezultat, sve više gostiju i turista u gradu. Ako neko želi večeras spavati u Novoj Gradiški, ne može. Najbliža destinacija Slavonski Brod ili Požega ili Novska. Završno izvješće prošle godine pokazalo je da smo imali 10% noćenja više od prethodne godine i sad rastemo u broju noćenja, ali trenutno su u Novoj Gradišti popunjeni svi smještajni kapaciteti. Koliko ih ukupno? I okolica. Imamo 120 smještajnih jedinica, još 20 sad novih, evo 140 smještajnih jedinica u samom gradu. Gradu koji se turistički brendira brojnim adutima. Na tragu je naravno sve novog brenda, najmoderniji, najmlađi, najljepši grad u Hrvatskoj. Na tome se puno radi, evo gradi se, kad to sve bude završeno, onda će se ići naravno i u završno brendiranje. Evo krenuli smo s novim logotipom, radi se o pinu, kad nešto tražite na turističkim kartama ili na bookingu pojavi se onaj pin koji padne na odredište i to je znak tu ste, na mjestu se i tu trebate biti. A turistička zajednica Nove Gradiške uselila je jučer i u nove prostore. Taj prostor će biti primaran za turističku zajednicu i za infocentar za Slavoniju i Baranju. Naravno, ova predivna dvorana će biti za vjenčanje, za mnoge promocije knjiga, mnoga glazbena događanja i da to bude jedan lijepi prostor kao što je, evo i kritike su pale prve da je to zaista odlično i da možemo napraviti nešto dobro, da možemo ponuditi ljudima. Svi dođu prvo u turističku zajednicu, u turističko informativni centar i mislim da samim ulaskom u ovaj prostor već će biti jedan dio priče o našem gradu ispričan. Priča kojoj punu podršku daju i Hrvatska turistička zajednica i Brodsko-posavska županija. To je izrazito bitno za naš turizam. Evo, drago mi je da i naša županijska turistička zajednica sudjeluje u organizaciji i drago mi je da je svako novogradiško ljeto još ljepše i još bolje. Ovdje su prelijepi prostori gradske turističke zajednice i drago mi je da je to tako jer mi moramo jačati kontinentalni turizam. Cijela Slavonija je po svim podacima iz e-vizitora i po našim osobnim kontaktima sve poželjnija destinacija. Ali činjenica je da je Brodsko-posavska županija pa tako i Nova Gradiška kao najmlađi grad u Hrvatskoj poželjna destinacija koja je i sigurna i dostupna. I to sa svim svojim turističkim potencijalima od povijesnih i kulturnih znamenitosti, prekrasne prirode, tradicijske baštine, glazbe, sporta, sve do jedinstvene i bogate gastro ponude. Dakle, autohtoni proizvodi koji su proizvedeni ekološki, hrana koja je po starim receptima dokazana, brendirani restorani sa hranom pod nazivom Okusi graničarskog Posavlja. Okusi kakve i tijekom manifestacije Novogradiško glazbeno ljeto ne možete propustiti. Svatko je pronašao nešto za sebe. Da je domaće najbolje, poručuju i proizvođači domaćega piva koji su organizirali u Novoj Gradiški peti Craft Beer Festival pod nazivom Bošnjak Crafting, a na kojemu je svoje proizvode predstavilo 12 pivara iz Slavonije, Dalmacije, Zagreba. Poruka je kupujmo hrvatsko, podržimo male proizvođače. Svi znamo da su naši domaći kolači, domaća vina, domaća piva, pa evo zašto ne i domaći džin.
izvrsne kvalitete. I da to sve ne bude bez pjesme i veselja kako Slavoncima i priliči, zadatak je glazbenicima. Prva večer manifestacije prošla je uz dobri stari rock'n'roll, druga pak tamburaška uz posebnu gošću Maju Šuput, a završna subotnja uz regionalnu zvijezdu Željka Joksimovića. Jaka imena koja sljedeće godine treba nadmašiti.